onda pobjeda u kupu bi, ajmo reći, sa većim brojem golova i sa različitim strijelcima sigurno nam da jedan optimizam pred narednu utakmicu. Vrlo bitna utakmica za nas, stanje na tabeli nam ne dozvoljava nikakvu kalkulaciju, jednostavno moramo sutra tražiti od prve minute pobjedu, tako ćemo se jednostavno postaviti, mislim da su momci svjesni gdje smo i dokle smo došli. Ekipa radnika nije ni blizu tabelarnog stanja onako kako jeste, na kraju krajeva jedini su dobili Zrinskog ovu polusezonu. Tako da sigurno da imaju kvalitet, pogotovo iz kontranapada, gdje očekujem sigurno da će biti plitko postavljen, tražiti takav način da dođu do našeg gola. Isto ofanzivni prekid gdje imaju visoki igrača, gdje daju golo, gdje smo na kraju primili ovdje kad smo igrali zadnju utakmicu 2-2, primili smo iz prekida, tako smo pobjedili iz Rinskog iz prekida, opet sad protiv Širokog u prvenstvu dali gol iz prekida, tako da sigurno probat ćemo zaustaviti te najbolje njihove igrače na prekidu. Što se tiče igračkog kadra, sem Dejanovića, svi su ostali u pogonu, treniraju, tako da sigurno da bit ću i na nekim možda i slatkim mukama, jer evo pokazalo se zadnje dvije utakmice da se neki igrači malo bude koji su bili u nekom još snu evropskom reću, tako da evo, vidjet ćemo. Uglavnom, kogod istrči, imat će zadatak od prve minute da bude na 100% nivou i da tražimo pobjedu. Thank you.